Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Eduka, emisija o projektima osnovnih i srednjih škola. Poštovani slušatelji, evo nas na početku još jedne Eduka emisije. Naime, u eksperimentalnom programu cjelodnevne škole, a u okviru B1 izvan nastavne aktivnosti, učenici predmetne nastave osnovne škole Drenje odabrali su planinare. A upravo tome ćemo danas razgovarati s učiteljicom Renatom Đajom. Renata, dobar vam dan i dobrodošli u Eter Novog radija. Dobar dan je vama, hvala na pozivu u emisiju. Evo, upravo vi vodite ovu izvannastavnu aktivnost, pa evo za početak ćemo vas malo pitati, obzirom da je osnovna škola Drenje dio eksperimentalnog programa koji je započeo s ovom novom školskom godinom, možete li nam reći kakva su dosadašnja iskustva vas učitelja i što kažu učenici? Pa, cjelodnevna škola je eksperimentalni program koji je, kako ste rekli, započeo ovom školskom godinom, a tek smo u 2. mjesecu nastave, pa još uvijek malo rano nešto konkretno reći, ali evo iz perspektive učitelja mislim da se dobro snalazimo i ponovno naglašavam, tek smo na početku eksperimenta koji će trajati 4 godine, a o iskustvima učenika nažalost ne mogu puno reći jer još nisu provođene ankete među njima koje bi najbolje možda pokazale stanje i njihovo razmišljanje, ali iz perspektive učitelja možemo reći da se i oni isto dobro snalaze i funkcioniraju u cjelodnevnoj nastavi. Evo, tko je došao na ideju izvannastavne aktivnosti planinari i jesu li djeca pored ove mogli birati neke druge aktivnosti? Na ideju izvannastavne aktivnosti planinari sam došla nakon prošlogodišnjeg izleta kad smo vodili učenike na izlet na Borovik, a kako sam i sama član planinarskog društva Đakovo, učinila mi se dobra ideja aktivirati i učenike naše škole Drenje. Ove godine sam zato dobila priliku kroz B1. Učenici su pokazali interes i uspješno smo započeli tu aktivnost, a uz planinare je naravno učenicima bilo ponuđeno još izvan nastavnih aktivnosti, čak njih 15, tako da mislim da su učenici imali dobar izbor koji pokriva njihove interese i mislim da je svatko pronašao nešto za sebe. Evo, 13. listopada realizirana je prva terenska nastava, pa evo koji su zapravo učenici sve sudjelovali, odnosno koji uzrast i zašto baš kamp Borovik? Na našem prvom izletu sudjelovalo je 15 učenika, toliko ih je i upisano u planinare. Uzrast je od 5. do 8. razreda. Na izletu je također sudjelovao i jedan planinar iz planinarskog društva Đakovo, Željko Sabljić i moji kolege iz kolektiva koji su se dobrovoljno pridružili izletu. To je bila učiteljica hrvatskog jezika Evica Dernej i učitelj tjelesnog Jurica Gavran. A zašto baš kamp Borovik? U principu to je polazna točka na tu stazu, to je markirana planinarska staza, koja se proteže od kampa Borovik do izvora Svetinja, pa se onda tako i zove ta staza, kamp Borovik, izvor Svetinja. Mi smo krenuli stazom od kampa gdje je ulaz u šumu, pauzu smo napravili kod planinarske kuće Borovik i uz cestu smo nastavili natrag do kampa, čime smo zapravo napravili kružnu turu, od čega je većina bila kroz šumu, a neka 2,5 km je bilo uz cestu. Naravno, kroz šumu smo još pravili pauze po potrebi, kako je djeci trebalo. A malo dužu pauzu kod planinarske kuće, ajmo reći za nekakvu užinu. Evo, prije nego što ste obavili ovu prvu terensku nastavu, jesu li učenici imali kakvu obuku? Pa što se iskustva tiče, kao što sam ranije spomenula, već su jednom bili na toj stazi prošle godine na izletu, međutim mi svaki tjedan u školi imamo sat planinara gdje ih teoretski pripremam za izlete, pa se tu mogu naći teme poput planinarske opreme, opasnosti u planini, kretanja u planini i tako dalje. Inspiraciju za ta predavanja na B1 u stvari crpim iz planinarske škole koju sam završila u organizaciji planinarskog društva Đakovo. A što se tiče spremnosti i kondicije samih učenika, nju će učenici stjecati postupno, zbog čega i planiramo najprije lakše izlete, a potom izlete teže zahtjevnosti. Možete li nam reći za početak što bi nekako bio konkretan cilj planinara? Pa ja bih rekla da je ciljeva ove aktivnosti više. Kao što smo i sami mi u planinarskoj školi učili, glavni razlog planinarenja je uvijek užitak,
pa možemo reći da je to također i za ovu aktivnost vrijedi. Međutim, izdvojila bih još snalaženje u prostoru, podizanje ekološke osviještenosti, probuditi kod učenika interes i ljubav prema planinarenju i prirodi, usmjeravanje djece na pravilan odnos prema očuvanju prirode i okoliša, upoznavanje sa šumskim i planinskim terenima i naravno zdraviji način života, jer svi znamo koliko su mobiteli i ekrani danas prisutni, tako da mislim da je ovo odličan alat u borbi protiv ekrana, jer djeca stvarno nisu imala potrebe vaditi mobitele dok su hodali taj dan kroz šumu i bili na izletu, tako da nam je to posebno bilo drago vidjeti. Evo sad ćemo se malo isto tako i prebaciti na djecu. Dakle, evo pješačili ste već poznatom dionicom koja je dugačak 6 km. Pa evo kako su se učenici snašli, je li im bilo naporno? Pa učenici su se snašli odlično. Vjerujem da im je na određenim dijelovima bilo napornije gdje je bilo uspona, ali nije to bilo ništa strašno. Bili su dobro pripremljeni, svi su se pridržavali ranije danih uputa o kretanju u grupi i u šumi i o opremi koju trebaju imati. Cijelo vrijeme je vladala pozitivna atmosfera, uz to nam je vrijeme bilo odlično sunčano, ali ne prevruće. Učenici su čak pjevali putem, stvarno su bili veseli i jedva čekaju sljedeće izlete i avanture. Jako lijepo to zvuči. Evo, moramo vas pitati, obzirom da ste naveli, dakle, jedni od ciljeva ove aktivnosti je svakako da uče o ekologiji, o čuvanju prirode. Pa koliko učenici zapravo razumiju pojam ekologije i kako bi im ova aktivnost mogla pomoći u svakodnevnom životu? Pa mislim da razumiju, posebno u tako nekim praktičnim aktivnostima dolaze u dodir sa različitim stvarima. Recimo, sudjelovanjem u ovoj aktivnosti oni uče zapravo koliko je čovjek povezan s prirodom, samim time i koliko je važno čuvati okoliš jer smo mi sami dio njega. I oni su već nakon prvog izleta osjetili tu radost koju daje boravak u prirodi i tijekom hodanja kroz šumu sam često čula komentare učenika kako je šuma lijepa, zamjećivali su biljke, posebno su komentirali gljive. Kad idemo na izlet, recimo nosimo sa sobom vrećice, pa ako naiđemo na nekakvo smeće ili otpad u šumi, mi to pokupimo i ponesemo. I naravno svoje smeće koje napravimo ako jedemo nešto, jel, voće, sendviče, bilo što, ništa ne ostavljamo u prirodi, nego nosimo sa sobom i svi su to shvatili odgovorno. Nitko nije ostavio nikakve otpadke od hrane u šumi. I mislim da će ta aktivnost vremenom sve više osvještavati učenike o važnosti očuvanja okoliša i življenja u skladu s prirodom i također bih rekla da ih uči ovako što se tiče svakodnevnog života i zajedništvu i slozi i nekom timskom radu, jer je to jako važno kad ide grupa od 15 ljudi kroz šumu, na izletu mogu se uvijek dogoditi neke nepredvidive stvari i oni tu trebaju biti jedni za druge, tako da mislim da to isto je od važnosti za spomenuti. Da, dugoročno ova izvannastavna aktivnost za ove mlade ljude bi mogla zaista imati dobre rezultate. Oni će isto tako jednog dana možda moći poučiti neke možda svoje mlađe kolege ili kolegice, evo kako se ponašati u prirodi. Nadam se da hoće. Da. Evo, s obzirom da je ovo bila prva planirana aktivnost, za kada ste zakazali možda nekakve nove aktivnosti u sklopu planinara? Pa za sljedeći izlet nemamo još točan datum, svakako planiramo još u ovom polugodištu ići na izlete, ovisno i o vremenskoj prognozi. Nekako sljedeća na redu bi nam vjerojatno bila markirana staza Tri kralja, koju također markira i održava Planinarsko društvo Đakovo. Na tu stazu se kreće od Planinarske kuće Borovik. Ona je nešto duža i zahtjevnija od ove na kojoj smo bili prije 10 dana, pa ćemo vidjeti kako tu se snalaze i kako to funkcionira. A u drugom polugodištu, naravno s proljećem i ljepšim vremenom, planiramo izlete i na Papuk. Još vas ne mogu sve detalje uputiti zato što ideje nadolaze s vremenom, ali svakako pratite našu stranicu, web stranicu škole i društvene mreže, Facebook, Instagram. Tamo redovno objavljujemo vijesti iz naše škole, pa tako i sve izlete na koje budemo išli, sve će biti popraćeno i objavljeno. Izvrsno, evo ja se isto tako ne mogu bolje složiti osim poručiti našim slušateljima da prate evo web i Facebook stranicu Osnovne škole Drenje,
Planinari, evo zaista nešto interesantno, nešto novo, a pristiglo upravo iz eksperimentalnog programa cjelodnevne škole prema kojima su mnogi bili dosta skeptični, trebamo i to isto naravno spomenuti, ali evo vidjet ćemo što će pokazati vrijeme. U svakom slučaju, evo Renata, mi ćemo vas nastaviti dalje pratiti, vjerujem da će i naši slušatelji biti zainteresirani možda za neke nove aktivnosti koje budu bile u sklopu planinara, jer evo kako je djeci tako i nama odraslima uvijek nešto interesantno kada je u pitanju priroda. Evo Renata, kako ne, naravno. Hvala vam na razgovoru. Evo ako želite možda još nešto nadodat za kraj emisije. Ne, evo hvala vama što ste prepoznali važnost te aktivnosti, što ste me pozvali da sudjelujem u emisiji. Stvarno mi je drago da sam mogla to podijeliti sa ostalima koji možda ne prate Facebook stranicu, ali evo možda slušaju radio pa će na taj način saznati. Uvijek se mogu ljudi upisati u Planinarsko društvo Đakovo koje djeluje kod nas, a ja se nadam da će naši učenici kad odrastu također postati članovi društva kad izađu iz osnovne škole. To bi mi bilo najdraže vidjeti kao rezultat ove aktivnosti. Eduka, emisija o projektima osnovnih i srednjih škola. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.